Knjige nose naslove Dr. Mijo Pišl, pola stoljeća narodni liječnik u Donjim Andrijevcima i tragom poznatih liječnika iz Broda i okolice. Obrazloženje na početku dao je profesor dr. Ivica Balen, jedan od autora. Puno toga u našim životima, unatrag kad pogledamo, bilo je od presudnog značaja da smo onakvi kakvi smo danas. Tako i ti ljudi o kojima smo mi pisali, da ne bi morali slušati vijesti, ti ljudi su uglavnom bili naši učitelji u mnogo čemu. Neki od njih su bili toliko stari i toliko nam daleko da smo jedva i došli do podataka o njima i nisu bili, nego su bili učitelji ovima koji su bili naši učitelji, ali mi smo ipak pokrili cijelo stoljeće. Pokrili smo, prvi kriterij je bio da smo pisali samo onima koji su umrli, inače po značaju danas ima dosta živih ljudi koji bi zaslužili da se o njima piše. Monografiju tragom poznatih liječnika iz Broda i okolice potpisuje profesor dr. Ivica Balen i primarius Stjepan Čeović. Knjiga sadrži biografije 20 liječnika koje su ujedno i priča o brodskoj medicini 20. stoljeća. U razgovoru sa profesorom Balenom nekako smo oba dvojica u isti čas poželili da se ti tragovi sačuvaju, jer današnje vrijeme puno dinamike, puno digitalne elektronike, puno novih vijesti, pomalo to stavlja sve u kraj, i da se to ne dogodi i te sačuvamo tragove, mi smo se odlučili početi pisati po prilici prije jedno 2,5 godine. Uz navedene autore knjigu dr. Mijo Pišl, pola stoljeća narodni liječnik u Donjim Andrijevcima, potpisuje dr. Đuro Miškić. Iako je malo poznat, dr. Pišl dao je izniman doprinos razvoju i podizanju javnozdravstvene svijesti po principu Andrije Štampara. Zvali su ga i narodni liječnik, a njegove požrtvovnosti i rada danas se mnogi sjećaju. Zanimljivo je kako je njegovu pomoć jednom prigodom potražio i poznati hajduk iz tih vremena, Jovo Čaruga. Često puta posjećivao doktora Miju Pišla i sjećam ga se kako sjedi u svojoj fotelji, onako jedan skromni starac okružen knjigama i naravno mikroskopom koje je uvijek koristio u svom medicinskom djelovanju. Ovom prilikom posebno bi se zahvalio svim liječnicima koji su radili do danas, svim šefovima odjela, odsjeka, koji su doprinijeli praktički da medicina danas u ovom području bude na takvom nivou. Knjige su povijesni osvrt na iznimne liječnike koji i nisu bili tako poznati javnosti, no njihov doprinos i načela rada danas su, zahvaljujući autoru, dostupni svima.